U ovom videu donosim vam kompletan trening za trbuh koji možete odraditi bilo gdje bez ikakve opreme. U treningu imamo 4 vježbe, po jedna za svaki dio trbuha. U prvoj vježbi radimo kratke trbušnjake koji gađaju gornji dio trbuha. Druga i treća vježba gađaju bočne dijelove trbuha, a četvrta vježba gađa donji dio trbuha. Svaka vježba se radi 30 sekundi. Pauza između njih je 10 sekundi, pauza između krugova 40 i u ovom treningu imamo 4 kruga. Zadatak u prvoj vježbi je rukama ići što više naprijed ako ostvarujemo jaku kontrakciju trbuha i to primarno gornjeg dijela. Sada radimo desni bočni dio, desna ruka je za glave, lijevu postavite na pod i nju možete koristiti da se pomognete, da se dignete više i tako ostvarite jaču kontrakciju. Ista vježba, samo druga strana. Četvrta vježba, nogama kao da pravimo dugu prema van, a zatim prema unutra, a na dnu svakog pokreta napravimo puls. Na redu je pauza koja traje 40 sekundi. Prvi krug smo riješili, a ostala s nama još 3.
Ako ste došli do ovdje, znači da ste radili trening i drago mi je da vam je koristio. Ako još niste pretplaćeni, pretplatite se i uključite notifikacije kako ne bi propustili sljedeće videe. Hvala vam i doviđenja.